Ćao ljudi, danas ćemo raditi modernu kuću. Da uzmemo ovo, jedan kvarac, ovo i na primjer ovo. Sad ovako staviti 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. Znači ovako sve bude po 3. Ovako 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. Sad kad ste to radili, idete ovako. Ovdje. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, koliko je? Ovako. I sad odite vrata. Evo su ovamo su vrata. 2 ovako. Dižemo po 4. Ne, po 3. Ne, po 4. Ne, po 3 su se zajedno. Ćemo urati zidove, ja ću stopirati i to. Dalje, uradili smo cijela zidove. Sad radimo krov. Neću stopirati. Kad smo to završili, sad čekaj samo vidim. Ovo sad srušimo ovako. Sad pravimo ovako prozor. Znači, ovo srušite, ovo stavite ovdje. I ovdje isto. Ovako. Čekaj. Da. Ovako. Tako. Cijelo ovako okolo. Ovako. Sad pravimo sa drugi sprat. To. Da ovako. Isto dižete po 3. Da 3 tačno. Tako, uradili smo zidove, sad isto prozore. Tu i postavite ovo. I sad krov.
ovako. Samo završite ovdje i stavite ovo. Čekajte, znači ovo da uradimo kroz ovo. Ovako. Tako. I da ovdje još tras, znači idete ovako. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 7. I sad ovako stavimo. Vam preskočimo i stavimo. Znači ovo preskočimo i stavimo. Tako, i sad ovdje stavite ovako. Možete vi da stavite staklo. Ovako. Ovako mi staviti ovo, bismo mogli propeti i ovako. Sad još, ako hoćete napraviti još moderniju kuću, to je na primjer ovako nešto. Ovako lijepo. Znači ovako. Da, što se tiče unutra. Ovako. Ovdje možete staviti ovdje ovako. Tu će nam trebati kvarc. I ovo. Evo, 1, 2, 3, ju. Ovako. Čekaj, jedan ovako. Tako, to treba da izgleda. Stavite ovdje. Ovdje možete staviti šta god hoćete. Što se tiče dole, možete staviti što vi hoćete. Evo vidite kako izgleda moderna kuća. Što se tog videa tiče, to bi bilo to. Idemo sljedeći epizod. Ćao.